Pozdrav svima! Danas ćemo pokazati kako se rješava trigonometrijska jednadžba. Za primjer ćemo uzeti sljedeću jednadžbu. 2 kosinus na kvadrat x plus 3 sinus x minus 3 jednako 0. U prvom redu moramo se nekako riješiti ovog kvadratnog kosinusa, tako da jednadžbu svedemo na kombinaciju kvadratnih sinusa i običnih sinusa, te na slobodni član, tako da ćemo pomoću osnovnog trigonometrijskog identiteta, koji glasi sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako 1, izraziti kosinus na kvadrat x, on je jednak 1 minus sinus na kvadrat x, i uvrstiti ga umjesto kvadratnog kosinusa u samu jednadžbu. Time dobivamo 2 što množi 1 minus sinus na kvadrat x plus 3 sinus x, minus 3 jednako 0. Nakon što se riješimo zagrade, dobivamo 2 minus 2 sinus na kvadrat x plus 3 sinus x, minus 3 jednako 0. Ovu dvojku i minus 3 možemo zbrojiti i malo bolje poslagati članove ove jednadžbe. Dakle, dobivamo minus 2 sinus na kvadrat x plus 3 sinus x, minus 1 jednako 0. A nakon množenja sa minus 1 dobivamo 2 sinus na kvadrat x minus 3 sinus x plus 1 jednako 0. U ovom trenu uvodimo novu nepoznanicu t i ovo nam prelazi u kvadratnu jednadžbu. Dakle, 2t na kvadrat minus 3t plus 1 jednako 0. Ovu kvadratnu jednadžbu možemo riješiti i faktorizacijom ili uvrštavanjem u kvadratnu formulu. Odabrat ćemo ovaj put faktorizaciju i nakon par koraka, kao što vidimo na ekranu, dobit ćemo dva rješenja, od kojih je prvo t1 jednako 1, a t2 je jednako 1 polovina. Sad vraćamo umjesto nepoznanice t ono za što je bio uveden. Dakle, sinus x je jednako 1 ili sinus x je jednako 1 polovina. Idemo prvo prikazati na brojevnoj kružnici prvo rješenje, dakle sinus x jednako 1. 1 se na brojevnoj kružnici, što se sinusa tiče, nalazi na osi y, tako da vrijednost 1 sinus poprima samo za jedan jedini kut, a to je pi pola, te svi kutevi kad se on pridoda 2pi ili neki višekratnik od 2pi. Tako da možemo zapisati prvo rješenje naše jednadžbe, x1 je jednako pi pola plus 2kpi, k je element z. Idemo na drugo rješenje naše kvadratne jednadžbe, dakle sinus x je jednako 1 polovina. 1 polovina na brojevnoj kružnici se nalazi na y osi, i to na pozitivnom dijelu kako je prikazano, i sinus ima u dvije točke ovu vrijednost. Kao što vidimo, jedna od tih točaka je u prvom kvadrantu, ona odgovara pi šestina, a druga točka je u drugom kvadrantu i odgovara 5 pi šestina. S obzirom da nam digitron uvijek izbacuje samo jedno rješenje, treba malo pripaziti kad se ovo računa samo na taj način, jer on će izbaciti rješenje pi šestina, a drugo rješenje se uvijek kod sinus jednadžbi dobiva kao pi minus prvo rješenje. Pi minus pi šestina u ovom slučaju je 5 pi šestina. Tako da zapisujemo još i drugo i treće rješenje ove jednadžbe. X2 je pi šestina plus 2kpi, a x3 5 pi šestina plus 2kpi. U oba slučaje k je element z. I to bi bilo to.